Noćno izdanje šestog sportskog događaja Pula Maraton završeno je utrkama na 5, 10 i 21 km. Oči utrka 1500 trkačica i trkača okupilo se ispred arene spremni trčati svojim dionicama. Medalje najuspješnijima uručile su pročelnica Upravnog odjela za društvene djelatnosti, mlade i sport Ivana Sokolov i direktorica turističke zajednice grada Pule Sanja Cinkopan-Korotaj. Ovaj događaj je organiziran u areni, što je poseban doživljaj. Po tome je jedinstvena ta naša utrka, osim tih svjetlosnih efekta ima noćnih utrka još, ali mislim da nijedna ne završava u areni. Mislim da je to trkačima isto jedan poseban doživljaj, jedno takvo zdanje. A mislim da domaćima, našim Puležanima i oni koji inače po Puli vrludaju je isto doživljaj trčati po cestama gdje inače možeš samo autom, ali isto tako utrčati u svoju arenu i ono, ostvariti neki svoj dobitak. Pulski je maraton još jedan način za povećanje broja gostiju u postsezoni. 1500 trkača, pola ih je stranaca, ali od ovih pola nazovemo, mislim, Hrvata, ali nisu svi iz Pule i Istre. Znači, to su nam gosti, ja bih to tako rekla. Tako da smo stvarno zadovoljni, jer to nam je bio i cilj, da brojke rastu i da to bude motiv dolaska u grad, zato i radimo i vizualiju i maraton. Turistička zajednica je kroz cijelu godinu promovirala obje manifestacije na tržištima koja su nam, ja to kažem, u krugu 500 km, gdje ljudi mogu doći autom na vikend i da im se to isplati. Vizualija je i ove godine iznimno uljepšala doživljaj trkačima, a ujedno je ovaj festival obilježio 10. godinu postojanja. Mislim da smo probali skupiti najbolje iz proteklih 10 godina plus novi radovi. Skupilo se tu i puno očekivanja i od publike, od nas samih. Tako da smo stvarno ganjali radove koji su ono ostali zapamćeni svih prijašnjih godina. Naprimjer, tu su nam naši voljeni bubnjari World Beaters Park, kako ih zovemo ovdje led bubnjari, koji su bili prvi put 2014. publika ih je zapamtila. Onda smo ih vratili 5. godine za 2017. i sada evo 2024. su vodile i u četvrtak povorku i večeras su još jednom izašli podržati trkači, još malo zabaviti publiku. Turistička zajednica grada Pule u suradnji s atletskim klubom Maraton 2000 i Istranom glavni su nositelji organizacije sportsko-rekreativne manifestacije 6. Pula Maraton, pokrovitelj je grad Pula, dok je partner utrke Arena Hospitality Grupa.